Dobar dan, gledate vijesti Libertas televizije. Nakon što se sa osvojenim zlatom sa Grand Prix turnira u Meksiku vratila u grad, dubrovačka džudašica Ivana Šutalo dala je intervju za Libertas televiziju. Evo Ivana, jučer si stigla u grad, jesu li se slegli dojmovi? Pa jesu, nastavim nekako nakon svega biti čvrsta na zemlji jer se ne valja jeli previše nekako uživiti u sve to jer... Naime, tek je olimpijska godina krenula, još 4 godine imamo za uhvatiti olimpijadu, tako da treba biti stabilan čovjek da bi se moglo zapravo ići u daljne uspjehe i rezultate. Jesi li proslavila možda u Dubrovniku sa svojom ekipom ovaj veliki uspjeh? Pa evo, nisam još imala priliku zato što sam jučer sam došla, malo me vremenska razlika uhvatila, naime 7 sati je razlike između Meksika i Dubrovnika, tako da dok se malo ne privikne nećemo ništa slaviti, ali svi su čestitali, svima je jako drago i nadam se da će uskoro, možda i čak i ovaj tjedan, biti neko slavlje. Ovo je zapravo tvoj najveći uspjeh u karijeri. Pa jest, zato što evo, prvo, ajmo reći, seniorsko natjecanje i ovako neka velika medalja, niko nije očekivao. Svi su očekivali da idemo na jednu pobjedu, na jednu borbu, ali ne znam, nekako nakon prve borbe ja sam jednostavno osjetila da je to to i da će sigurno biti finale ako ne i zlat. Kako si se osjećala u tim trenucima nakon pobjede? Pa evo, svi mi govore da nisam nešto pretjerano slavila, ali ja sam jednostavno, u meni je sve bujalo od radosti i veselja i to sam tek pokazala poslije borbe sa trenerom Željkom Đapićem koji mi je bio jako velika potpora tokom natjecanja i mi smo proslavili u Meksiku barem s nekom večericom, tako da sve u svemu bilo jako dobro. Ko ti je prvi čestitao iz doma? Roditelji i drugi trener, sin od Željka Đapića, Jakša Đapić i cijeli klub, judo klub Dubrovnik. Svi su pratili, jest da je bilo ponoća u nas, ali svi su budno stali pred televizijom i pratili rezultate. No sad nema odmora, zapravo ti vrlo brzo krećeš u Kinu. Pa mislim da već sljedeći tjedan idemo za Kinu, prvenstvo počinje 36. tako da očekujemo da ćemo ići već oko 26. 27.6. prema Kini. Kako će proći ovi dani do tada u Dubrovniku? Pa evo, jučer sam imala samo odmor, danas već imam trening, tako da trebamo samo raditi, nastavljamo sa planom i programom, pa ćemo vidjeti daljne rezultate. Evo, čestitamo ti još jednom u ime Libertas televizije. Hvala vam. Danas se obilježava dan antifašističke borbe. Neradni je to dan za mnoge građane, no ne i za dežurne službe, ugostiteljske objekte, uslužne djelatnosti. Mnoge dubrovačke trgovine radile su kao i nedjeljom. I dok su domaći na praznik spas od vrućina potražili na gradskim plažama i u debeloj hladovini, turistima visoke temperature ne smetaju u razgledanju grada. Evo njihovih dojmova. It's very nice. We like Tuscany because of all the old architecture and buildings, and Dubrovnik is wonderful. It's really interesting city. Beautiful, absolutely gorgeous. Yeah, definitely come back. Yeah, it's gorgeous. It's lovely. Yeah, it's been great, but it's our last day today. We're leaving at like 5 o'clock, so we're kind of sad about it. I've only been here for 1 hour, but I like it so far. Oh, it's amazing and the weather's really good. It's so beautiful. Dan državnosti nezgodno pada u nedjelju, a sljedeća prilika za spajanje vikenda je u kolovozu na blagdan Velike Gospe. Tada će biti dovoljno uzeti samo jedan dan godišnjeg odmora kako bi se dobila 4 neradna. Večeras u 20:30 u prostorijama ispod crkve Svetog Mihajla održat će se susret mladih s dubrovačkim biskupom Matom Uzinićem. Danas je bilo pretežno sunčano i vruće. Puhao je umjereni zapadni i jugozapadni vjetar. Sutra će vrijeme biti bez veće promjene. Biće sunčano i vrlo vruće. Puhat će slab južni i jugozapadni vjetar, a najviša dnevna temperatura do 31 stupnja. Sunčano vrijeme biće i za vikend, kao i početkom sljedećeg tjedna, a najviše dnevne temperature će uglavnom biti oko 29 stupnjeva. Temperatura mora i dalje je na 21.
Gledali ste vijesti Libertas televizije. S vama smo ponovno sutra u istom terminu, a do tada nas pratite na našem Libero portalu kao i na video live streamu libertas.tv. Želimo vam ugodan ostatak večeri.